Presuda savjetniku predsjednika države Veselinu Veljoviću zbog događaja 5. septembra na Cetinju biće objavljena 7. aprila u 14 časova u Osnovnom sudu na Cetinju, saopštila je sudija Cetinskog osnovnog suda Marija Ćupić na današnjem ročištu, tokom kojeg su tužilac i odbrana iznijeli završnu riječ. Tužiteljka Sanja Radunović ocijenila je da su u provedenim dokazima u svemu potvrđeni navodi optužnog akta, predlažući da se Veljović proglasi krivim. Kako je navela, navodi optužnog akta potvrđeni su i video zapisom sa kritičnog događaja 5. septembra. Ona je također kazala da je svjedok Goran Đurđevac modifikovao svoju izjavu koju je ranije dao pred tužiocem, navodeći da je ovaj policijski službenik podlegao pritisku cjelokupne situacije, pa je izjava Đurđevca po mišljenju tužiteljke sračunata kako bi okrivljeni Veljović izbjegao krivično-pravnu odgovornost. U završnoj riječi Veselin Veljović je kazao da je tužiteljka podlegla političkom pritisku i pritisku javnosti, te da je optužni predlog pun pretpostavki i špekulacija. U izjavi za RTV Cetinje Veljović je kazao da žali što je tužiteljka Sanja Radunović ostala dosledna svemu drugom, osim istini i činjenicama. Nije uvažila sve ono što jeste bila dobra namjera da dođemo do istine i do činjenica. Siguran sam da će sud na pravi način razumjeti sve ono što je prethodilo današnjoj završnoj riječi i da će u skladu sa vlastitim opažanjem, prije svega istinom i činjenicama, donijeti zakonom zasnovanu presudu. Uz puno povjerenje u sudiju očekujemo presudu koja će se dogoditi za par dana. Hvala vam. Podsjetimo, Veselin Veljović je osumnječen da je 5. septembra na Cetinju počinio krivično djelo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti tokom protesta protiv ustoličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Srpske pravoslavne crkve Joanikija.